Hrvatska udruga roditelja aktivista je organizirala akcije diljem Hrvatske u nekoliko gradova, gdje aktivisti informiraju javnost o važnosti prijavljivanja samih nuspojava, način na koji to mogu učiniti i zapravo koje su to konkretno nuspojave u pitanju, a da ne govorimo isključivo samo o onim najblažima na koje se roditelji obično upozoravaju prilikom cijepljenja njihove djece, jer su nuspojave same po sebi puno ozbiljnije, odnosno mogu biti puno ozbiljnije i dugoročnije. Pravo i obaveza svakog roditelja je da bude u potpunosti informiran o proizvodu koji daje svome djetetu, pogotovo o njegovom sigurnosnom profilu i učinku. Neznanje nas ne ispričava. Cijepljenjem se potpuno zdrava djeca dovode u rizik od trajnog oštećenja i smrti bez da se prethodno isključe kontraindikacije za cijepljenje, što je s pravnog aspekta neodrživo. Nažalost, u javnosti postoji polarizacija za i protiv cijepljenja na potpuno neprimjeren način, jer se ne radi o izjašnjavanju protiv ili za cijepljenje, nego je u suštini problema stoji sama obaveza radi koje roditelji se susreću sa mnogim poteškoćama u praksi. Najčešće su to roditelji koji su iskusili nuspojave cijepljenja kod svoje djece, nakon čega zapravo sustav te nuspojave ne prepoznaje i sili ih se na daljnje cijepljenje pod određenim prijetnjama, ucjenama, omalovažavanjem i represivnim mjerama. Isto tako, jedan od osobnih problema koji se javlja u raspravama o cijepljenju je povezivanje cijepljenja isključivo jedino sa pojmom zdravlja. Kroz rad udruge primijećeni su brojna svjedočanstva i skupili smo jako puno dokaza, a o tome postoje i znanstveni radovi, da cijepljenje nužno ne znači zdravlje. Svaki zaključak koji ide iz pretpostavke da cijepljenje automatski jednako znači zdravlje zapravo nije dobar zaključak, jer, kao što sam naglasila, pravi podaci o šteti se ne znaju. Ovom prigodom su naši kolege dijelili upute o lijeku, odnosno upute cjepiva, u kojima su ove nuspojave službeno i deklarirane.